И бог ли я съм бордна, да съм някой по който Я съм говори без Мила. кривача. Я съм Мила Лук. Я съм Лена Лук. Окей, ама сега играт Лифа в Лука Брой. Аз съм вече победил, мисля по-честно. Чакай да видим. Я изпадам ви. Каре папир камен. Чек, станете, малко държите. Лена, къде си ставила? Oh, Ниси то, ставила си шкара, видиш. Лана е побирала. И обрейш. Ей, Лила, нема. Ей! Па рекла съм да нема гледания! Немой ту за мной. Gledala si. Gledala si, vidio sam. Ilana, izađi. Iz početka brojiš. A ja sam se upikao, ti Lana praviš jedno. Mala, nećeš igrat, ti ne znaš igrat. I Lana broj. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest, trinaest, četrnaest, petnaest, šestnaest, sedamnaest. Ето люди сме. Ти сме ги убили. Окей, Лана. Ала! Само не ще... Лана, Лана. Айде, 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 кочи при. Нема. А ти си так няма втърчала. Е, Ива, да, погледайте ка Ива добила инекция у школы за цепление, вали? Я что не скинула, если я бы тебе тут как скинула. Okay, папа мне река да то мало придержи, да придержи. А, да. Один, вот идем сам. Мало я река, я река пуна. Я сам тебя убитала, Да, она была, Ива, давай. Najbolje. Ljudi, ovo je najbolje mjesto. Samo ne mogu smijem. Pak, ne vidim ništa. Neće me nikad naći. Bara mislim. Čekaj. Gleda se tamo videla. Videla me. A nisi znala li di sam? A videla si me, gledaš. Videla sam ja tebe gledala sam. Ona. Ajde. Ja broj, Lara, dođi! Lana, pa ne možeš se stalno na isto mjesto! Ljudi, ona se stalno na ovo mjesto sakriva, ti tu ispod.
Stalno ide. A to je meni drugo baš, ali ja to gledam. Lana, ne možeš tu ići stalno. Nemo da te nađe, ajde ja broj. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Mlačani. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. A ne, nisam gledao, samo sam. Ok, znam da vidim jel snima dobro. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest, dvanest, trinest, četrnest, petnest, šestnest, sedamnest, osamnest, devetnest, dvadeset. Ko si nije skrio, magar se bio jedan, koji je zapikao tri kozmiška. Sorry, gdje ću miri, će da odnaći ćemo ih ono, bez problema. Prvo ćemo poklasiti tu. Ok, čuo sam nekog. Aj, upitati te. Ali vam, ako te upitam, mogu te pitati, ti ne praviš. Pik pak za Lanu! Ljudi, ko je zadnji na broji? Znači, Lan neće brojiti ako ja uspijem Ivo upikat. Bote, misli... Fuck! A neće, ja sam prvo ići gledat tamo, sam čuo tamo nešto i onda jedi borna. Lana, broj, Ivana jako je ljuta na mene zato što sam ja glup. Jel' tako? Da. Ajde sad ti snimaj, ali lijepo snimaj. Ivana drži. To, ali ne smiješ gledat tu, samo tamo gledaj. Nema Ivana, zapika se tri dva, put dva, čekaj. Samo tako drži. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 13. Se nije skrio, makar ja se bio zapikao. Može se skrio. Oho, neko se našli s prekice. Kreće. Aha! Pipa, za Ivu i Barnu! Čekaj, prvo sam rekla Iva. Iva. Za ovaj klip, ako vam se svidio, stavite like, subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav. Pozdrav. Stavite na ovom klipu barem 15 lajkova i vidimo se u sljedećem. I napišite nešto u komentare, bilo što. Pozdrav.